konstatujem da imamo kvalificiranu većinu i da možemo nastaviti sa radom. A došli smo tek do četvrte tačke dnevnog reda, a ona se odnosi na nacrt zakona o šumama. Vi ste taj materijal dobili. Dakle, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede je dostavilo općinskom vijeću nacrt zakona o šumama s ciljem dostavljanja primjedbi, predloga i sugestija. Vi ste taj materijal dobili, pročitali ste ga i ja otvaram raspravu u vezi četvrte tačke dnevnog reda, a to je razmatranje nacrta zakona o šumama. Obzirom da se radi o nacrtu, iako ne pokupimo sve ono što mislimo da je najoptimalnije, imamo rok jer slijedi posle toga usvajanje nacrta i tako dalje, tako dalje. Otvaram raspravu po ovoj tačci dnevnog reda. Izvolite. Izvolite Brkiću. U općina zaobiđeni što se tiče gazdovanja šumama. Imamo u površini općine jako puno šumskog područja. Šumama općine Lukavac gazduje šumsko gazdinstvo Živinca, ako ja dobro znam. Jepo šume te kao šumsko gazdinstvo Živince. Jeste. Mislim da bismo trebali se izboriti za organizacionu jedinicu koja će gazdovat šumama na području općine Lukavac. Mislim da zadnjih desetak ili 50 godina našim šumama gazduju drugi. To je jedina. Bravo, hvala. Ima Gračanica koja nema šuma ni blizu po općinu Lukavac. Živinice, Srebreni, Pajerica. Hvala kolegi Brkiću. Ja mislim da u ovom stilu ovako trebali bi zaista svi diskutovati i izaći sa konkretnim prijedlogom, a ne zbog priče koja ne drži vodu. Ko se dalje javlja za riječ? Ne javlja se niko. Zaključujem raspravu što se tiče ove četvrte tačke dnevnog reda. Dakle, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva, vodoprivrede jednoglasno općinskom vijeću dostavio nacrt zakona o šumama s ciljem dostavljanja određenih primjedbi, prijedloga i sugestija. Općinsko vijeće je obavilo raspravu o nacrtu zakona o šumama, isti podržava uz primjedbu, ja mislim da je ovo jako korisna primjedba koju je rekao gospodin Brkić, a to je da se u tom nacrtu unese jedna sugestija u kojem mi predlažemo da se na općini Lukavac isto tako formira jedna organizaciona jedinica za gazdovanje šumama na području općine Lukavac. Ja bih rekao po uzoru kao što to imaju i druge neke općine, a koje nisu zahvaćene, ja bih rekao, u tom kapacitetu kad su u pitanju šume. Molim općinsko vijeće da se izjasni o ovom zaključku. Ko je za ovakav zaključak, kak smo pročitali? Konstatujem da je općinsko vijeće jednoglasno usvojilo ovaj nacrt zakona o šumama uz prijedlog kako je naveo gospodin Brkić. Hvala lijepa. Idemo dalje. Peta tačka dnevnog reda. Razmatranje prijedloga i donošenje odluke o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene metra kvadratno na kvadrat korisne stambene površine na području općine Lukavac. Da li predlagač želi da se obrati ovom vijeću? Pitam predlagača. Ako nema potrebe, otvaram raspravu. Ko se javlja za riječ,
vezano za razmatranje ovog predloga o donošenju odluke o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene metra kvadratnog korisne površine, stambene površine. Ko se javlja? Ne javlja se niko. Zaključujem raspravu. Molim općinsko vijeće da se izjasni o prijedlogu ove odluke vezano za utvrđivanje ove prosječne konačne građevinske cijene kvadratnog metra, kako je to uneseno u ovom materijalu. Ko je za ovakav prijedlog? Konstatujem da je općinsko vijeće donijelo odluku o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene metra kvadratnog korisne stambene površine na području općine Lukavac, kako je dato u prijedlogu materijala, dakle, jednoglasnom odlukom. Šesta tačka dnevnog reda jeste razmatranje prijedloga i donošenje odluke o naknadi za uređenje gradskog građevinskog zemljišta sa programom uređenja za 2017. godinu na području općine Lukavac. Pitam, da li predlagač želi da se obrati kad je u pitanju ovaj materijal? Ne želi. Otvaram raspravu, ko se javlja za riječ vezano za ovu šestu tačku dnevnog reda. Kako sam pročitao? Zaključujem raspravu, ne javlja se niko. Konstatujem da je općinsko vijeće donijelo odluku o naknadi za uređenje građevinskog zemljišta sa programom uređenja za 2017. godinu na području općine Lukavac jednoglasno. Zahvaljujem se svim vijećnicima. Sedma tačka dnevnog reda. Molim. Molim. Jeste. Zaključio sam, molim općinsko vijeće da se izjasni o prijedlogu, o prijedlogu donošenja odluke o naknadi za uređenje gradskog građevinskog zemljišta sa programom uređenja za 2017. godinu. Zatvorio sam raspravu, pitam ko je za donošenje ovakve odluke. Konstatujem da je općinsko vijeće jednoglasno donijelo odluku o naknadi za uređenje gradskog građevinskog zemljišta sa programom uređenja za 2017. godinu na području općine Lukavac. Sedma tačka dnevnog reda jeste razmatranje prijedloga i donošenje odluke u izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinskog pravobranilaštva. Da li predlagač želi da se obrati vijeću po ovoj sedmoj tački vezano za osnivanje općinskog pravobranilaštva? Otvaram, želi li da se obrati? Ima pravobraniteljice, izvolite. Poštovana gospodo, ova odluka, ovaj prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinskog pravobranilaštva je u skladu usaglašavanje sa Zakonom o pravobranilaštvu 2014. U kantonom Zakonu o pravobranilaštvu je bilo izvjesne izmjena koje su svakako usklađene, bile su prijedlog nacrta, znači od oktobra 2013. godine, pa na osnovu svih tih primjedbi, znači i nacrta zakona o izmjena i dopuna Zakona o pravobranilaštvu, je i donesen taj kantonalni zakon o pravobranilaštvu koji obavezuje znači samo kantonalne pravobranioce, zamjenike i na nivou općinskog znači pravobranilaštva i zamjenike općinske pravobranioca. Znači ova odluka se tiče izmjena i dopuna ovog zakona i usaglašavanja u skladu sa postojećim zakonom koji vrijedi na kantonu, Tuzlanskom kantonu. U kratkim crtama. Ako bude neki dodatni pitanja, vrlo rado ću odgovoriti. Hvala Jasminki. Ima li još neko od vijećnika da želi diskutovati o ovoj tačci dnevnog reda? Dakle, donošenje odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinskog pravobranilaštva. Čuli ste obrazloženje naše pravobraniteljice, gospođe Jasminke. Ako nema, zatvaram raspravu što se tiče ove tačke dnevnog reda.
molim općinsko vijeće da se izjasni o prijedlogu odluke o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinskog pravobranilaštva uz obrazloženje kako je dala Jasminka i materijal koji je priložen. Molim općinsko vijeće da se izjasni o ovom prijedlogu. Ko je za? Četrnaest je za. Ko je protiv? Ko je suzdržan? Sedamnaest suzdržani. Konstatujem da općinsko vijeće nije donijelo odluku o izmjenama i dopunama odluke o osnivanju općinskog pravobranilaštva. Idemo na 8. tačku dnevnog reda. Razmatanje predloge i donošenja odluke o izmjenama i dopunama pravilnika o unutrašnjoj organizaciji općinskog pravobranilaštva. Želi li predlagač da se obrati vijeću? Izvolite, Jasminka. Ova izmjena i dopuna, znači prijedlog izmjene i dopune pravilnika o izmjena i dopuna pravilnika unutrašnje organizacije općinskog pravobranilaštva bazira se naravno na vašem zaključku gdje treba općinsko pravobranilaštvo znači pojačati u ranijem sazivu općinskog vijeća u smislu da se znači broj izvršilaca poveća. Za vid toga pravobranilaštvo nije znači nikakav raspisao konkurs nego je uradilo jednu preraspodjelu tako da jedan od namještenika već radi u općinskom pravobranilaštvu iz jedne od službi i za vid toga smo izmijenili znači ovaj član 4 pravilnika tačka 2.2 kako bi se moglo znači rasporediti da određeni namještenik radi na tim poslovima izvršnog referata kao što sam već rekla imamo 8000 predmeta. Tako za vid toga je znači urađena dobrim dijelom ova izmjena pored ovih odredbi koje se tiču uslova za općinskog pravobranilaca i zamjenika općinskog pravobranilaca. Znači u skladu sa vašim zaključkom se pojača općinsko pravobranilaštvo. U protivnom znači demantujete svoj zaključak koji ste već donijeli. Dobro. Čuli smo obrazloženje naše pravobraniteljice. Otvaram raspravu ko se javlja za riječ vezano za davanje saglasnosti na odluku o izmjenama i dopunama pravilnika unutrašnje organizacije i općinskog pravobranilaštva. Ko se javlja za riječ? Ne javlja se niko, zaključujem raspravu. Zaključujem raspravu i molim da se općinsko vijeće izjasni o prijedlogu davanja saglasnosti na odluku o dopunama pravilnika o unutrašnjoj organizaciji općinskog vijeća i pravobranilaštva. Ko je za takvu odluku? Četrnaest za. Protiv davanja ove saglasnosti, ko je za? Nema niko. I suzdržani koliko ima? Konstatujem da općinsko vijeće nije dalo saglasnost na prijedlog odluke o izmjenama i dopunama pravilnika o unutrašnjoj organizaciji općinskog pravobranilaštva. Deveta tačka dnevnog reda jeste razmatranje prijedloga i donošenje pravilnika o dopunama pravilnika o uslovima za obavljanje poslova upravitelja. Molim predlagača, ako želi da se obrati, materijal ste dobili i ko želi nek izvoli. Izvolim, znači. Prilike najvažnija stvar koja se odnosi na ovu izmjenu tiče se obaveze da oni koji održavaju objekte, odnosno koji se registriraju kao pravni subjekti za tu vrstu djelatnosti naše općine, da moraju imati i sjedište ili biti registrirani na našoj općini.
Dosad smo imali slučaj da su upravitelji zgrada bili pravni subjekti sa drugih općina. To ne mora znači da je neko od njih dobro ili loše radio, ne impliciram ništa u tom smislu, ali stav službe i nas je bio da onaj ko obavlja takvu djelatnost na području općine Lukovac, najmanje što mora imati otvorenu kancelariju koja će biti dostupna kućnim savjetima i građanima. Hvala načelniku, čuli ste ovo obrazloženje. Ima kolega Edo Hamzić. Poštovani predsjedavajući, radno predsjedništvo, poštovani načelniče, kolege, uvaženi vijećnici i ostali, koristim priliku sve da vas pozdravim po selami. S obzirom da još nije formirana komisija za statut i propise, mi smo dali jedan prijedlog ovog pravilnika, međutim u međuvremenu smo se malo konsultovali sa sekretarom vijeća, pa bih ja imao male tehničke izmjene kako bi poboljšali tekst ovog pravilnika. U prijedlogu stoji da pravno lice koje nema sjedište na području općine Lukovac mora osnovati poslovnu jedinicu na području općine Lukovac ako vrši posao upravitelja. Mi smo to malo bolje, da kažem, preformulisali tako da bi ta, da kažem, alineja D glasila da ima sjedište ili poslovnu jedinicu na području općine Lukovac. A član 16, dodali smo novi član 16a, da pravna lica koja nemaju sjedište na području općine Lukovac dužna su u roku od 60 dana od dana stupanja na snagu ovog pravilnika osnovati poslovnu jedinicu. Zato što imamo, evo, Bosna Lift koji nema poslovnu jedinicu na području općine Lukovaca, a vrši, znači, upravljanje, a mi smo koristeći se, znači, zakonom o privrednim društvima usaglasili ovaj član pravilnika, odnosno ovaj članovi pravilnika sa istim. Hvala. Hvala kolegi Edi Hamziću. Pa bito je vjerovatno da ima tašnu i mašnu. To je vjerovatno važno bilo. Ko se javlja dalje za diskusiju? Zatvaram raspravu. I molim da se vijećnici izjasne o prijedlogu donošenja pravilnika o dopunama pravilnika u uslovima za obavljanje poslova upravitelja uz obrazloženje kako je to dao načelnik i kako je dao šef službe, gospodin Edin Hamzić, koji kaže da se dorade male tehničke sitne izmjene u određenim alinejama, kako je on to spomenuo u svojoj priči. Ko je zato da se ovakav prijedlog pravilnika o dopunama pravilnika u uslovima za obavljanje poslova upravitelja, ko je zato da se ovakav usvoji sa ovim prijedlogom? Protiv? Uzdržani? Ne, uzdržani ima jedan uzdržan. Hvala lijepa. Konstatujem da je općinsko vijeće donijelo pravilnik o dopunama pravilnika o uslovima za obavljanje poslova upravitelja na način kako sam ja to definisao ranije. 10. tačka jeste razmatranje predloga i donošenje odluke o pristupanju izradi urbanističkog projekta Gradska pješačka zona u Lukovcu. Poštovana gospodo, rekli smo da smo u skladu sa članom 50 poslovnika u radu općinskog vijeća, tačka dnevnog reda je naknadno uvršena, te ste materijal dobili pred početak sjednice, ja sam dobio isto da kažem i mnogo ranije. Da li predlagač želi da se obrati ovom vijeće vezano za ovu tačku dnevnog reda? Mislim da je to načelnik dosta lijepo obrazložio, ja bih rekao u onim ranijim napomenama, i da ne gubimo vrijeme. Ja otvaram raspravu, ko se javlja za riječ kad u pitanju ova tačka dnevnog reda? Jasminka, izvolite. Poštovani predsjedavajući, kolege vijećnici, poštovani načelniče, predstavnici izvršne vlasti, mediji i građani, odnosno gosti, sve vas pozdravljam u ime Kluba Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine. Da kažem da je ovo jedan od dokumenata koji smo sa pažnjom propratili, mnogo smo mu se obradovali.
Pohvaljujem službu za urbanizam, prostorno planiranje, investicije i općinskog načelnika što su nam uopšte dali mogućnost da raspravljamo o nečem što je zasigurno interes građana općine Lukavac. Ovde se radi o mogućnosti da u narednih 10 godina građani Lukavca dobiju jednu pješačku zonu koja će se prostirati, znači, od spoja ulice Lukavačkih brigada sa ulicom Titova i ulicom Petrag, ide duž ulice Lukavačkih brigada do spoja ulice Muhamed Hevaju Skuf i ulice Bistaračka, zatim ide duž ulice 9. maj i ulice Ređepa Efendije Muminhođića do spoja ove ulice i Titove ulice, nastavlja se duž ulice Titova i završava na spoju Titove i ulice Lukavačkih brigada. Dakle, rok za provedbu ovoga je 10 godina. Ovde imamo i između ostalog i odluku koja podrazumijeva određena finansijska sredstva za izradu projekta. Ja se nadam da ćemo to podržati, radi se o poprilično značajnim sredstvima, ali se nadam da će one obezbijediti da ovaj projekat bude kvalitetno pripremljen, kako nam se ne bi desilo kao sa situacijom kada je u pitanju park ispred općine Lukavac, da se budžet više puta premašuje i da se rokovi odlažu. Dakle, neka ovo bude kvalitetno pripremljeno. Mi ćemo svakako ovo podržati i naravno uz sugestiju da se nadam da će u interesu svih građana općine Lukavac, posebno onih sa malom djecom i starijih osoba koje se jako raduju jednoj pješačkoj zoni, da će ovo biti realizovano u što kraćem roku, a ne za 10 godina. Hvala. Hvala, čuli smo uvaženu kolegicu Jasminku. Načelnik je isto dao svoje obrazloženje. Ima kolega Adem. Izvolite, Ademe. Lukavac je prije 30-40 godina imao korzo, imao pješačku zonu i tako dalje. A Lukavac posle 40 godina nema. Pa može i prije 100, kako je svoda, fabrika svode je napravljena, upravo ste. Klub SDP u cijelosti podržava ovakav jedan prijedlog programa i plana aktivnosti za pripremu izrade urbanističkog plana, gradska pješačka zona i odluku komplet. Hvala. Hvala, pa ne, nema potrebe da teatralno to podržavamo. Na kraju krajeva ovo je jedan pametan prijedlog i to je u službi svih građana koji to očekuju. Ja mislim da tu nema. Izvolite, kolega Mosoroviću. Poštovani kolege, vijećnici, ispred kluga Stranke demokratske akcije i mi također smatramo da ovo je jedno konstruktivno rješenje, vrlo dobro rješenje za opštinu Lukavac, za građane opštine Lukavac, uz jednu malu digresiju, da mi taj rok od 10 godina gledamo u nekom periodu da ga smanjimo, da bude realniji što prije. Znači, ne bi sad da se vežemo da bude koji je to vremenski period, ali da se iznađe mogućnosti da to bude kraći rok. Možda je 10 godina puno, ali neki kraći period. Nije 10 godina. Ma java, to će ići kad... Ja se izvinjavam, mi smo čuli da je 10 godina. Ako je to neki kraći period, ispred kluba i stranke demokratske akcije, ispred nas vijećnika, mi ćemo taj projekat podržati. I da je takvih projekata na opštini Lukavac više, ti više pješačkih zona, ti više mjesta za djecu i za starije da imaju. I znači, to je nešto konstruktivno što smatram da svi trebamo podržati. Hvala, predsjedavajući, šefu kluba SDA, gospodin Plavšić. Vi znate da smo mi donijeli prostorni plan opštine Lukavac 2015-2035, znači to se donosi na period. U tom prostornom planu je definisano da će se raditi detaljni planski dokumenti, a to su regulacioni plan, urbanistički projekti i tako dalje. Mi ćemo sada, ima ovdje prijedlog odluke da se radi urbanistički projekat u ovom obuhvatu što je cijenjena vijećnica već rekla. Ali, znači, mi prilazimo odmah raspisivanju tendera i to će, znači, donosimo dokument, radovi će se izvoditi što je moguće prije, a kaže se da taj dokument
urbanistički projekat se donosi na period od 10 godina. Znači, to nakon 10 godina mora se opet razmišljati da se vrše korekcije, izmjene, dopune, a i u tom periodu, ako ima pametnijih rješenja, mogu se vršiti onaj korekcije. Eto. Hvala. Izvolite načelniče, još, hajde, što kraće, molim vas. Važno je da razjasnimo, dakle, ovo je prvi korak. Mi ne znamo tačno koliko će to koštati, šta ćemo napraviti. Dakle, ovo je postupak u kome će biti uključena javnost, gdje ćete biti uključeni i vi, postupak u kome će se provoditi rasprava o pojedinim varijantama. Kad se mi konačno odlučimo šta hoćemo, a ja sam recimo za varijantu da to bude što kraće, što efikasnije i tako dalje, onda ćemo vidjeti koliko imamo novaca i koliko vremena treba. Ako smo mi spremni to što donese plan i što usvojimo ovdje kao plan isfinansirati u godini dana, bit će to godina dana. Ali cilj i odabir ove lokacije nije nimalo slučajan, upravo je zbog toga što ona može se uraditi za relativno skromna sredstva, dakle jako brzo, ja to čak planiram i u mandatu, što bi rekli završiti. I druga stvar, urbanizacijom i sređivanjem tog prostora osigurat ćemo i neke prihode. Vi znate da jako tamo ima puno objekata koji su sad u nelegalnom statusu i ono što se mogne uvesti po standardima građevinskim, urbanističkim i tako dalje, što se mogne uvesti u red, to će se i kao prihod realizirati, tako da moguće i da to većim dijelom bude i samo finansirano. Ja se zahvaljujem stvarno na ovim pozitivnim tonovima, mislim da je to nešto što evo mene je obradovalo. Volio bi da u tom kontekstu nastavimo i dalje, jer stvarno se radi o pitanju koje je vrlo važno i nadam se ćemo svi tamo ostaviti za ovog našeg mandata neki trag, barem tamo. Pa. Čuli ste obrazloženje šefa stručne službe, načelnika i kolega. Ima li još neko? Nema, zatvaram raspravu. Molim općinsko vijeće da se izjasni o prijedlogu odluke o pristupanju izradi urbanističkog projekta Gradska pješačka zona u Lukavcu. Ko je za prijedlog ovakve odluke? Ko je za? Protiv nema ništa, uzdržani nema ništa. Konstatujem da je općinsko vijeće donijelo odluku o pristupu izradi urbanističkog projekta Gradska građevinska zona u Lukavcu. Zahvaljujem se vijećnicima. Idemo na 11. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje prijedloga i donošenje programa i plana aktivnosti za pripremu i izradu urbanističkog projekta, opet Gradska pješačka zona u Lukavcu. Znači, ovdje se sad praktično ulazi u onaj detaljisanje, redosljed, određen redosljed podograma aktivnosti. Otvaram raspravu, ko se javlja, da li predlagač želi da se obrati? Nema potrebe, kaže, jeste, pa dobro, mislim da ne bi trebalo, obzirom da smo ovaj jedan dio već apsolvirali i ovo je praktično sastavni dio ove druge odluke. Otvaram raspravu, ko se javlja za riječ? Zatvaram raspravu. Molim općinsko vijeće da se izjasni o prijedlogu programa i plana aktivnosti za pripremu i izradu urbanističkog projekta Gradska pješačka zona u Lukavcu. Ko je za ovakav prijedlog programa? Konstatujem da je općinsko vijeće donijelo program i plan aktivnosti za pripremu i izradu urbanističkog projekta Gradska pješačka zona jednoglasno. 12. tačka dnevnog reda. Razmatranje i usvajanje izvještaja o stanju riješenih i neriješenih predmeta služba za upravu općine Lukav za period 1.1.2016. 31.12.2016. godine. Da li predlagač materijala želi da se obrati vijeću? Dobro, ja. Ovo je informacija, ne možete promijeniti tu ništa. Dobro, hvala predlagaču. Otvaram raspravu po ovoj tačci dnevnog reda. Ko se javlja za riječ? Adem, izvolite vi.
Što se tiče ove informacije o stanju riješenih, nerješenih predmeta, ovde ima prvo jedna greška, poljoprivreda tamo kao je 22.112.347. Znači greška u sabiranju predmeta, a ja imam sljedeću primjedbu. Više građana općine se obratilo našem klubu u kojoj tvrde da postoje predmeti koji nisu riješeni po nekoliko godina. A ovdje imamo samo pregled stanja iz prethodne godine i broj zaprimljenih zahtjeva u ovoj godini. I po ovom stanju riješenih, neriješenih predmeta, ovo je statistički dio, on je takav kakav jest. I on je po meni, što bih rekao, dosta dobar, s obzirom ako gledamo prethodnu godinu i sadašnju godinu. Međutim, obzirom da je ovo zakonska obaveza da organi uprave podnose jednom godišnji izvještaj opštinskom vijeću, isto tako kantonalni organi, kantonalnoj skupštini, federalni i federalnoj skupštini, mi tražimo u ime kluba da nam se obavezno dostave spisak, odnosno isto ovako tabela svih neriješenih predmeta iz prethodnih godina. Znači, još jednom ponavljam, spisak svih neriješenih predmeta iz prethodnih godina i onda možemo se izjasniti o informaciji što se tog tiče. Tad ćemo imati potpuniju zaokruženu informaciju vezano za neriješene predmete iz prethodnih godina. Mislim da sam bio dovoljno jasan. Hvala. Hvala, Ademe. Načelnik, izvolite, načelnik. Iako se ovdje radi samo o predmetima iz jedne oblasti, iz jedne službe, dakle, mi kad gledamo općinu u cjelini, morate imati u vidu da, evo sad neću ni da prozivam, ni da obrazlažem, ni da napadam, ni da branim, ali samo recimo u jednoj službi smo imali preko 6.000 neriješenih predmeta. Imate predmeta koji po 7-8 godina stanu. Radi se uistinu o, ako bi to bio spisak Ademe, to bi bio jako obiman spisak, ako se radi o nekoj statističkoj analizi, predlažem da vi usvojite kao zaključak da se dodatno napravi pregled i tako dalje, a da ovo što je zakonska obaveza ne vežemo za to, da ovo ide u postupak da se usvoji. Dakle, ovo su pregledi tačnih podataka u skladu sa propisima. A svakako podržavam da sad ne ulazimo u to zašto je, kako je, šta je, čiji god je predmet tamo godina, 2, 3, 5, mi to moramo urgentno rješavati, ono što je za odbit, ono što je za dopuniti, i vjerujte da se na tome radi. Pocrkaše ove službe ovih dana i mislim da smo mi već neku dinamiku podigli, ali evo zajedno ćemo se boriti da to uvedemo u neko normalno stanje. Hvala načelniku. Ima li još neko da se javlja za riječ? Nema, zatvaram raspravu. Molim vijećnike da se izjasne o ovom izvještaju vezano za izvještaj o stanju riješenih i neriješenih predmeta službe za upravu i općine Lukavac. Ja bih dodao uz primjedbu gospodina Adema Mahovkića da kao poseban izvještaj za naredni period bude urađena jedna precizna analiza, jedan tabelarni prikaz svih neriješenih predmeta iz proteklih godina kako bi mi mogli u buduće raspravljati. Prema tome ja predlažem, ko je za to da se usvoji ovakav izvještaj uz ovu primjedbu da se u nekoj narednih sjednica napravi ovakva jedna analiza kako je rekao Adem. Ko je za to? Hvala lijepo. Konstatujem da je općinsko vijeće usvojilo izvještaj o stanju riješenih i neriješenih predmeta službi za upravu općine Luka za period 1.1.2016. godinu do 31.12.2016. godinu uz primjedbu Mahokić Adema da se za naredne sjednice pripremi i ovakva jedna analiza koja će govoriti o neriješenim predmetima iz ranije perioda. 13. tačka dnevnog reda jeste razmatranje i usvajanje izvještaja o realizaciji programa čistoće javnih površina u 2016. godini. Da li predlagač materijala želi da se obrati ovom vijeću? Nema potrebe, imate taj materijal. Otvaram raspravu po ovoj tačci dnevnog reda. Ko se javlja za riječ?
Zatvaram raspravu, konstatujem da se niko nije javio. Molim vijećnike da se izjasne o ovom izvještaju vezano za program održavanja čistoće javnih površina za 2016. godinu. Pitam članove vijeća ko je za ovakav izvještaj, se podrži. Za 29 za, protiv imali, suzdržani, nema. Dva, konstatujem da je općinsko vijeće usvojilo izvještaj o realizaciji programa održavanja čistoće javnih površina za 2016. godinu. 14. tačka dnevnog reda jeste razmatranje usvajanja informacije o zakupu poljoprivrednog zemljišta. Taj materijal ste dobili uz ovaj dnevni red. Ima li predlagač želju da se obrati ovom vijeću? Ima. Muhamed, izvolite. Poštovani, ja se izvinjavam, htio sam samo da napomenem da u ovom materijalu, u tabelarnom dijelu, postoji jedna tehnička greška prilikom kopiranja. Možda ste primijetili da je ista stranica. Znači, nije problem da je dopunimo i ispravimo. Izvinite, ja sam sad. Hvala vam. Hvala Muhamedu. Javlja se još neko. Ademe, se vi javljate. Izvolite, Ademe. Ja moram napomenuti da isto više bila primjedba vezano od građana što se tiče ovoga spiska za zakup. Navodno da neki od zakupa, znači, daju zemlju, kad dobiju zakup, daju ponovo zakup. Iz tog razloga, ja ne znam je li to istina ili ne istina, ali to je bila pritužba od ovih građana. Iz tog razloga ja predlažem da se ovdje treba formirati onaj ili komisija ili da se ponovo preispita kompletan pregled, hajde da kažemo, ovih zakupodavca, znači ovi koji su pod zakupom, i da se otkloni ova sumnja što se tiče tog dijela lica. Pomalo ovdje imamo još jedan dio koji je ovako, da su ljudi čak evo iz gradarstva došli, vi znate, u gradarstva treba prije 70-80 km, došli obrađuju zemlju u Lukavcu. I tako, otprilike, to su bile primjedbe koje ja predlažem da ova služba, odnosno predlagač, ili da formira komisiju ispita ovo, ili da se otklone ove sumnje koje su nama predočene. Hvala. Hvala, Ademo. To, Ademe, može ići kao informacija. Izvolite, ova inicijativa za nešto. Izvolite, Muhamede. Ja se izvinjam, ovako samo ćemo kratko. Ugovorom o zakupu državnog poljoprivrednog zemljišta provedena je procedura koju je provela općina Lukavac, a ministarstvo je uvelo u posjed i napravilo ugovor. U tom ugovoru nema, znači, mogućnosti, jednim članom je definisano da se ne može to davati u podzakup trećim licima. Znači, ovaj dio bi moglo i ministarstvo da uradi, odnosno taj će da izgubi pravo u svakom slučaju na taj ugovor ako se to dokaže. Ja ne znam, postoji mogućnost možda u ovom dijelu dole iza groblja, Lukavačkom polju, gdje je i Kuduzovi suad, on je trenutno na sudu zato što te određene ne plaća, pa postoji mogućnost da se tu nešto desilo. Ostalo je sve u redu. I u onom drugom dijelu ne znam šta je bilo još je postavljeno, ali to je to u suštini. Dobro. Ministarstvo poljoprivrede, znači ministar poljoprivrede je u potpisu. Dobro. Hvala Muhamedu na ovom, ja bih rekao, stručnom obrazloženju. Ima li još neko da bi diskutovao? Nema. Zatvaram raspravu što se tiče ove 14. tačke dnevnog reda. Molim vijećnike da se izjasne o ovoj informaciji uz ova obrazloženja koje je dao šef službe, odnosno gospodin Muhamed, vezano koja je to metodologija i način kako se izdaje to u zakup. Uvažavam, naravno, ovo je
jademo u diskusiju u smislu da to može ići kao inicijativa u napređenje ovog, ali da govorimo samo o ovom što je predloženo kao dnevni red. Molim vijećnike da se izjasni o ovoj informaciji, ko je za ovakvu informaciju. Konstatujem da je općinsko vijeće usvojilo jednoglasno informaciju o zakupu poljoprivrednog zemljišta, ovdje 30. 15. tačka dnevnog reda, imamo razmatranje i usvajanje informacije o ostvarivanju prava iz oblasti boračke i invalidske zaštite u 2016. godinu. Da li predlagač materijala želi da se obrati? Edin, gdje? Nema potrebe, dakle sve je jasno. Otvaram raspravu što se tiče ove 15. tačke dnevnog reda, tiče se prava iz oblasti boračke i invalidske zaštite. Ko se javlja za riječ? Ibrakić, izvolite, Ibrakić. Poštovani kolege vijećnici, ponovo sam ovdje. Možda nije ni vrijeme ni mjesto, ali jeste, možda nije mjesto, ali jeste vrijeme da se progovori o ovim pitanjima boračkih dodataka, kredita, organizacija i tako dalje. Pa sam ovdje primijetio recimo u odjeljak A2 lična invalidnina. Riješeno je 519 zahtjeva i 17 korisnika područne invalidnine i koji su ostvarili svoja prava. Pitanje se postavlja ovako logično, koliko organizacija na općini Lukovac postoji i one se sve brinu o određenom broju boraca ili invalida ili porodica šehida. A na kraju krajeva sva ta njihova papirologija inicijative prolazi kroz službu u općini za pitanje branitelja, boraca i porodice i šehida. Tako da, evo tamo rečenica kaže, na primjer, procedura se sprovodi tako da boračke organizacije u ime svog članstva sa pripremljenom dokumentacijom podnesu zahtjev službi koja nakon obrade predmeta donosi pojedinačne odluke isti upućuje službi za budžet i financije općine Lukovac na isplatu. Ova sredstva su realizovana na način da je riješeno 30 predmeta i odobreno 29.400 maraka. Oko 29.030 maraka i 30 predmeta se brine 7 organizacija. Jako interesantno. Ovo je samo jedan primjer. Ovamo piše, na primjer, organizacija demobilisanih boraca, a mi pored te organizacije demobilisanih boraca imamo jedinstvenu organizaciju boraca, HVO i tako da. Organizacija za održavanje dana invalida. Jako lijep gest i jako dobra stvar. Ali tamo postoji kancelarija ratnih vojnih invalida koja se brine o organizaciji ako ju financira općina. I onda oni tamo imaju uplate za penziono, uplate za sekretaricu, za zakup prostora i tako dalje. Nemam ja protiv čovjeka koji tamo radi ništa. I neka on radi. Ali nije on jedini invalid na općini Lukovac, ima nas još masa, nisam ja, ali ima još masa invalida koji možda zaslužuju to mjesto. Druga stvar. Kaže, boračke organizacije podnose zahtjev a na ime svoga članstva. Pa pitam ja, na osnovu čega je recimo organizacija demobilisanih boraca napravila spisak svojih članova? I tamo, jedinstvena organizacija boraca ima u spisku Hasana Ibrakića ili Omera Omerovića, a istovremeno ima i ODB i istovremeno ima i ovaj ona. Znači, na osnovu čega su napravljen spisak članstva u boračkim organizacijama? I na osnovu čega se ti spiskovi prave i gdje se vršila revidencija i zašto općinska administracija nije pokrenula pitanje
na koji način boračke organizacije dostavljaju imena i ko su im članovi i da li su, da li se ponavljaju članovi u dvije ili tri boračke organizacije. Tako da ja mislim da je vrijeme da se napravi, evo da općina Lukavac bude prva koja će pokrenuti na toku pitanje, da se kaže jedan registar boračkih organizacija, neka to bude, hajde, poseban registar ratnih vojnih invalida, poseban registar porodica šehida i poginulih boraca i boraca HVO. A i da to bude jedan registar i da jedan čovjek, jedna kancelarija bude, a ne bude sedam. I onda, evo primjer, ja obraćam se javnosti, obraćam se i prisutnim. Ja sam neki dan došao u općinu dole na šalter salu da zalijepim markice za zdravstveno osiguranje na osnovu subvencija ovih boračkih organizacija općine. I, izvinjavam se, i tamo mi kažu, hoćeš li ti ovdje u općini da zalijepiš markicu ili da odemo tamo u boračku organizaciju? To mi nikako nije jasno. Je li ovo nekakva separatistička država, pa neko hoće u boračku, neko će u općinu lijepiti markice. I na kraju krajeva, kako se to sve kontroliše? I na kraju još jedno pitanje. Ko je sve na općini Lukavac od 96. Boga pita čast diverzantima koji jesu zaslužili, neka ima vilu, ali ako je bio diverzant, evo kredit, evo daje malo i napravi rasvjete oko kući, stavi stubove, nije problem. Ali da se postavi jedan puta pitanje ko je sve dobio od 96. do danas kredite, na koji način, nisam ja istražni organ, ali bi trebalo na neki način se to sprovede nekakva, ja ću postaviti evo vječničko pitanje od 96. do danas koliko kredita i ko je sve to dobio i na kraju krajeva koliko organizacija postoji i u kojoj u službi čega oni funkcionišu. Hvala vam. Poštovani, upravo smo dobili informaciju da se u Gikilu, da su imali neki tehnološki problem, dim, plamen, ljudi zovu, pa bi ja otišao tamo na lice mjesta i bio bi slobodan zamoliti vas ako bi mogli jednu pauzu od pola sata ili sada napravimo, da vidimo šta je, zanima me ovo na vijeću, potreban sam, ali bi otišao tamo da vidim šta je. Čente mi, gdje je korisnije utiče, ali pokušat ćemo mi tu da vidimo šta možemo napraviti. Čuli ste? Evo, posle ove tačke da zaključimo ovu tačku, pa ćemo odavljati pauzu malo. Ja se slažem, sjete, dajte da pođiću. Hoće sjesto da zaključimo. Ima li još neko da se javlja za diskusiju? Tu je u ovoj tači dnevnog reda. Adem, izvolite. Informacije o ostvarenju prava iz oblasti boračke invalidske zaštite 2016. Vi ste primijetili ovdje što se tiče ove informacije, to je sve taksativno nabrojeno statistički. Na primjer, jednokratni novčani pomoći toliko, stambeno zbrinjavanje toliko, jednokratna novčana za liječenje toliko, jednokratna novčana pomoć za nabavku i tako dalje i tako dalje. Ali mi imamo primjedbu, nama čitavo vrijeme dolaze građani, odnosno borci, ratni vojni invalidi i tako dalje, koji nama predlažu i kažu mi ne znamo ko je dobio, jer kasnije čujemo ko je dobio. Evo, ne znamo ni mi od vijećnika ko je dobio. Valjda je normalno da se kaže, recimo ako je ovdje bilo 64 za stambeno zbrinjavanje, ako je tu 26 aplikanata, imena i prezimena tih 26. Da li se postavlja pitanje da li je u prethodnim godinama neko dva puta dobio, da li je dobio jednom, da li je trebao neko dobiti ko nije dobio, da li neko ima u težem položaju, bio isto i ratni i vojni invalidi i borac i tako dalje. Zašto bježimo od toga? Ja ne znam zašto napravimo ovakvu informaciju, samo statistički poredamo i ne vidimo ništa. I onda dovodimo u sumnju da drugi opravdano prigovaraju i kažu jeste, zašto je neko dobio jednokratnu novčanu pomoć ako je tu dobilo 371, da vidimo ko je tu 371.
Mi moramo tako razgovarati, mi ovako ne možemo razgovarati, mi ništa ne vidimo ovdje. Ovo je puki statistički pokazatelj, toliko je došlo i tačka. E tu je bitna uloga i ove službe i ovog vijeća da tačno kaže, jeste, ti si dobio dva put ili ti nisi trebao dobiti ili ti imaš riješeno stambeno pitanje, a nije dobio neko drugi samo zato što nema, recimo, riješeno pitanje zemljišta jedan kroz jedna, odnosno nema u katastru i u gruntu, znači nema katastarske i gruntovno zemljište, znači u posjedu i u vlasništvu. A i ratni i vojni i validi tako da, a neko je dobio po možda, a nije trebao dobiti. Zato ja predlažem da se ova informacija dopuni ili vrati na doradu sa tačnim imenima i da se kaže ko je to dobio jednokratnu pomoć, ko je to dobio za stambeno zbrinjavanje, ko je to dobio jednokratnu novčanu pomoć, da se otkloni svaka sumnja, da se kaže jeste, da vidimo je li to Adem dobio, je li to dobio Edin Hamžić i tako dalje. Hvala. Hvala, ovo je, slažem se, ovo je u zemlji, hoću da kažem, znate, ja sam pripadnik bio Patriotske lige, kad su drugi sanjali o bratstvu jedinstvo od 10.91. do 15.4.92. od 92. do 23. aprila 96. godine. I vjerujte, o tom bi mogao napisati knjigu i imate pravo što diskutujete tako, ali država izgleda nema rješenja za to. Izvolite. Sa drugom Ademom, u kratkim crtama, djelomično se ja slažem. Ovdje se radi o, prije svega, o propustima neradu te službi. Informacija koja je dostavljena na vijeću nije potpuna. Ja ne vidim u čemu je to problem da se dostavi taj spisak, ko je dobio, kako je dobio, niko od toga ne bježi, ali neko je to trebao nama dostaviti. Službe vijeća su, znači, ili službe u opštini su trebali dostaviti tu informaciju. Ja koliko sjećam se, koliko znam, da je to sve bilo na oglasnoj ploči tamo u šalter sali, da je to bila neka komisija, da je to, ali ne vidim što da se krije. Isto se tako može doći sa informacijom, da nam se kaže ko je bio, ne puka statistika, nego imena i prezimena, ko je dobio, koliko je puta, što ima, to, samo nam to neko mora dostaviti. I to nije problem. U buduće, tako je, bravo. Da informacija za vijeće u narodnom periodu bude potpuna. Tako je. A ne djelomično. Hvala, čuli ste, ima još šef službe, izvolite, Edo Hamzić. Nema ni jednog razloga i ništa se ne krije. Kad sam radio informacije o 90 stanica, vezano za boračko-valijsku zaštu, tamo sve pisao redom, taksativno, ko je ratni vojni invalid, koliko je procenata, na osnovu čega, ko je dobio jednokratnu novčanu pomoć, ko je dobio sredstva za stambeno zbrinjavanje, ni tad nije odgovaralo pojedincima da to, što tolika informacija treba da bude. Znači, apsolutno ništa nije skriveno, samo treba da znate da sredstva za stambeno zbrinjavanje dodjeljuje služba nego Ministarstvo za boračka pitanja. Jednokratne pomoći Ministarstvo za boračka pitanja. Što se tiče prijema zdravstvenog osiguranja, dogovoreno, znači, na kolegiju načelnika, pošto postoji decidni spisak i ratni vojni invalida i porodica šehida, dijeli se organizacija, a za dobili sane borce dijelimo mi općini. Ko kontroliše? Ministarstvo za boračka pitanja, gotovo svake sedmice dolaze, pregledaju svaku onu aplikaciju, kome je dodijeljeno, kome nije. Znači, njihova su sredstva i oni kontrolišu. I kontrolišu i utrošak sredstava za stambeno zbrinjavanje i mnogo toga. I nije sporno da sljedeći put kad budemo pravili informaciju da bude ona 100-150 stranica. Nije to ništa sporno. Ja sam čak vijećnicima i u CD-ovima te informacije. Evo izdata klima glavo zato što je to tako. Znači, ništa služba ne krije. Služba ima samo dva uposlenika. Znate, sad ću vam ovo morat kazati. 4000 korisnika Tuzla ima 19 zaposlenih u BIZ-u. Opština Lukovac ima 1602, nijednog državnog službenika. Mi završimo 1502 predmeta, izdavamo 2100 uvjerenja. To je preobiman i preglomazan posao i kod nas nema neriješenih predmeta. To je pitanje o kojem trebamo pričati. Znači, prema tom standardu mi trebamo imati 7 uposlenika u odsjeku za boračko-valijsku zaštitu, a sad imamo dva namještenika.
Znači, sve je transparentno, ništa mi to ne krijemo. Sve je definisano pravilnicima i procedurama. Znači, dodjela se stava za stambeno zbrinjavanje, ministarstvo dodjeljuje sredstva, znači, ništa služba ne dodjeljuje. I to za socijalni paket. Ja sam jedini šef na kantonu koji je prošle godine javno izašao i kazao da je raspisan konkurs da dodjelo se stava za socijalni, takozvani socijalni paket. Imali i zamolio sve one, ne treba ni zemljište, ni posjed, ništa, sve borce da se prijave na konkurs. Mi smo imali više zahtjeva nego Tuzla, imali više zahtjeva gotovo nego sve općine na kantonu, u cilju da što više ljudi aplicira i da što više ljudi dobiju sredstva. Da li dobiju svi koji trebaju dobiti, ne dobiju zbog nedostatka sredstava. Evo, ponovo će sad biti konkurs u aprilu mjesecu. Ponovo ću ja izaći zamoliti sve one koji imaju mogućnost i potrebu da se stambeno zbrinu. Da se zbrinu. 130 ljudi je prošle godine podnijelo zahtjev za duže liječenje. Znate šta je duže liječenje? Ne treba vam govoriti. Evo, doktor Teufik to zna. Znači, najgore i najteže bolesti. Nažalost, mi to sve obradimo, proslijedimo ministarstvo, ne odlučujemo ni hoće li nekome dodijeliti, koliko će dodijeliti. Kad dođu sredstva za jednokratne pomoći, za dženaze, za ovo, sve to je od strane ministarstva. I ništa nije sporno. Da ima puno boračkih, ima, ali oni su nevladin sektor. Pitanje je koliko mi ko vlast možemo utjecati na njihove statute, na njihovo članstvo i ostalo. To je vrlo upitno. Razgovaramo, načelnik se uključio, pokušavamo da to relaksiramo, da što bolje i kvalitetnije se radi. Ali, svako hoće da ima svoj tor. Borče Šida svoj, ratni vojni invalid svoj, HVO svoj, Romalen svoj, Zlatni Ljiljani svoj, svi hoće da budu šefovi. Da ima jedan, bilo bi i nama lakše i svima nama lakše. Toliko, hvala. Ibrakić, hvalite. Hvala, Edo. To država ne zna da riješi. Mi ovdje. To je nauka bez dna. Gospodine Hamziću, zahvaljujemo se evo vama i vašim saradnicima, onom jednom što je s tobom. Dvoje vas, jako mnogo posla uradite i mi vam iskreno vjerujemo i ne želimo da osporavamo ovo što ste vi danas ovdje rekli, sada prije minutu. Boračke organizacije su nevladin sektor, ali ovdje piše... Ova sredstva su realizirana na osnovu odluka koje su donesene za svaki mjesec prije isplate, ukupno isplaćeno 88.333 konvertibilne marke za na ime tranši za rad boračke organizacije. To je isplatila općina. I ja mislim kad ja kući svom djetu donesem punu kesu čokolada, on mene mora malo i poslušati jer ja sam onda, ja ga finansiram. Pošto vi finansirate evo na neki način te boračke organizacije i sami ste rekli da ih je puno, ja mislim evo otvoreni ćemo biti. Da nema niko hrabrosti krenuti u otvoreno raspravu o tome da li nam tolike organizacije trebaju. Ili nema hrabrosti ili možda još uvijek nema potrebi. Malo ste naznačili malo prije da dolaze kontrolisa trenutno su počeli jako decidno kontrolisa svaki zahtjev i svaki proces. I poznato je uopće da u Bosni i Hercegovini generalno sada je jako puno kontrola i ne čudi nas da je ovaj puta jako puno kontrola, ali pitamo za prethodni period da li je tih kontrola toliko bilo. Dobro ako jest. I na kraju krajeva, evo još jedna konstatacija, boračke organizacije su se, vi ste dobro lijepo rekli, ustoličile i svako hoće svoj dio kolača. I sada ja pitam ponovo, dobro je to što ih ima i dobro je što se o nama priča, ali ne treba da se priča na takav način da sada siguran sam u to da će neko od ovih tamo koji sjede u tim kancelarijama, a finansirani su od ovih 88.330 maraka, vjerovatno biti ljut na mene. Ali pitanje je, dok smo gazili šume i brda, niko se nije ljutio. Imam jednu kratku priču kad smo išli prema Teočačkom brdu 514, pa je jedan išao zadnji, a kad smo se vraćali, išao je prvi, kaže, požurte. Ja kažem, pa dobro, ti su danas
u većini slučajeva, Bože oprosti da nekoga ima ljudi koji su zaslužili da budu tamo i da sjede tamo u tim kancelarijama i da naravno raspravljaju o tome ko šta i kako. Ali vidim ovdje iz vaše informacije da ste vi oni koji odlučuju kome šta i kako, a boračke organizacije su kao neki posrednici njih, nas i vas, a oni dobivaju neku lovu onaj za to svoje funkcionisanje. A vi se jadnici slomiste. Ja, evo, što kaže, moje saučešće za taj vaš teški rad i znoj koji prosipate, ali isto tako sam jako ljut na one koji dobiju ovaj novac, a nisu do sada revidirani, pitali odakle i koliko dugo imaju u skupštine, da li ih neko biru i kada zadnji puta. Hvala lijepo. Hvala Ibrakiću. Kolega Mahovkić Jakob, pa Sakić Mihat. A ja ću veoma kratko, samo hoću da sugerišem određeni zahtjevi kada se nešto traži, da to ne ukazuje odmah neko da misli da postoji određena sumnja. Ako ja kažem da želim vidjeti spisak nečega ko je šta i koliko dobio, ne mora znači da priore da sam ja sumnjiv da je neko nešto nepošteno uradio. Ali želim pregled. Zašto? Pa mi smo prvi ti kojima se obraćaju svi građani pa i borci bilo koje kategorije. Pa meni dođe njih 10, možda kaže nikad ništa nije dobio, a možda dobio više nego iko. A možda da imam informaciju, da imam pregled, ja mu mogu reći, stani gospodine, ja imam pouzdanu informaciju i dokaz da to nije tačno što ti govoriš. Ja znam kad je bilo prije možda jedno 3 godine na sjednici Opskog vijeća, kada smo tražili da dolaze, Hamziću, dobro se sjećaš toga, da dolaze izvještaj na ovo vijeće od svih tih organizacija, da i mi analiziramo i da vidimo na koji način se tamo radi. Znam dobro da je tad Meho Hidanović podržao takav prijedlog ovi, ali da nije dobio ukupnu podršku. Bojim se, ako budemo nastavili, snosimo i mi tu odgovornost. Bojim se ako bude nastavilo se rad na načine kako se možda negdje radi, ne svugdje, da nećemo imati malo više ovih situacija koja nam se desila u udruženju invalidnog sporta tamo. To su nemile scene i ono, mislim da takve stvari upravo su prouzrokovane zbog netransparentnosti. Možda je nešto sve u redu, ali nema informacije da je u redu. I iz tih razloga mislim da bi trebalo u narednom periodu, ako se ne izglasa da se ovaj kompletan izvještaj povuče, da se donese zaključak, obavezno znači kod svih ovih pregleda da dolaze i određeni podaci. Mislim da vi to već imate, ne vidim ja ništa. Vi kad ste izdali po određenom predmetu, pa morali ste na kraj sačiniti nekakav spisak. Da je neko dobio to i to, ovi po zahtjevu, da li od federalnog, da li od kantonalnog, da li od opštinskog nivoa, i mislim da mora postati pregled. I nije to problem iskopirati u svaki izvještaj po određenoj stavci, dostaviti na vijeće kad se analizira. Prvenstveno kažem istog razloga što ja lično želim da vidim. Da vidim zbog takvih situacija da će mi se neko obraćati, da ja mogu reći nisi u pravu i nije tačno. Toliko. Hvala. Sakić. Ova informacija tretira jedno od najosjetljivijih društvenih pitanja u Bosni i Hercegovini, konkretno u općini Lukavac. Većina koleginica i kolega koji su govorili za ovom govornicom kad je u pitanju ova tačka dnevnog reda su nastojali da budu suštinski, transparentni i jasni. Ja sam lično protiv uplitanja bilo kakve politike i ideologije kad je u pitanju rad boračkih udruženja i organizacija, ali istovremeno sam ponukan po znacima navoda jednim primjerom mog sugrađanina, čovjeka koji živi na području mjesne zajednice Puračić, borca, pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine koji je u ratu na
prvoj bojišnici proveo 48 mjeseci, a evo danas dolazi proljeće, a naš uvaženi sugrađanin Suljo Gigović se zove, je zimu proveo pod vedrim nebom. Lično sam se angažovao onoliko koliko su mi prilike i mogućnosti dozvoljavale da se obraćam i boračkim organizacijama i resornoj službi općine Lukavac, kao nekada i nekome od ministara u ministarstvu vlade Tuzlanskog kantona za boračka pitanja, ali ništa nismo uspjeli da riješimo. Ja bih s ovog mjesta uputio jedan poziv za pomoć, a posredstvom ove službe da se izvrše određene predradnje kako bi se ovom čovjeku u konkretnom slučaju pomoglo. Čovjek je bolestan i pomoć mu je hitno potrebna. Kad su u pitanju podaci koji se odnose za stambeno rješavanje pripadnika boračke populacije, dakle ovdje imam jedan konkretan prijedlog, da služba sačini jednu informaciju, da sačini jedan izvještaj, jer znamo da je od perioda rata, dakle od ranjavanja i pogibije prvih boraca, pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, država nastojala da izvrše pod znacima navoda određene kompenzacije porodicama poginulih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine, ranjenih, ali do danas nikada nismo imali neku sažetu informaciju ili izvještaj. Gospodin Edin Hamzić, pomoćnik načelnika za ovu oblast, je malo prije pominjao 90 stranica, pa je pominjao spiskove koji su u elektronskoj formi bili pripremljani, ali cijenim taj rad, cijenim taj angažman, kao i podatak da u službi ima koliko dvoje, troje ljudi, namještenika ili službenika koji se bave ovom problematikom, da bi bilo dobro, ali ne vremenski ograničavati, do kraja ove kalendarske godine, gospodine Edine, gospodine pomoćniče načelnika, da služba u saradnji sa ovim boračkim organizacijama napravi jedan izvještaj, pa da uzmemo period, ako je bivši federalni ministar za boračka pitanja, gospodin Zukan Helez, pokrenuo određene revizije, barem od perioda od 2000. godine, da vidimo koliko je po ovom pitanju, kad je u pitanju rješavanje stambenih pitanja pripadnika boračke populacije urađeno i koji je to limit, jer postoje pripadnici oružanih snaga koji su branili državu Bosnu i Hercegovinu, koji su svoj borački staž valorizirali kapitalističkom metodologijom, dok postoji i oni pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, kakav je primjer iz ove moje priče, kakav je slučaj sa gospodinom Suljom Gigovićem. Čuli ste izlaganje kolege Sakića, ima li još neko, želi još neko diskutovati? Hamzić, izvolite. Dostavljali smo mi vijećima i ovaj spisku, ali ništa nije sporno, pošto ovdje ima dosta ljudi koji su prvi puta u vijeću, znači nije sporno ništa. Dobit ćete kompletan izvještaj od 99. kad su počele ova bespravna sredstva do 2016. godine. Definisane procedure, ko je učestvovao u njima i ko je dobio sredstva. I na koji način. To nije uopšte sporno. Ali će zato trebati malo više vremena i ja bih se zahvalio gospodinu Sakiću da ne ograničava, s obzirom da je to jedan ovako dosta obiman posao, to nije nikakav problem. Apsolutno. Znači, ništa nije problem, ni smije biti problem. Vi ste ovdje vijeće, mi ćemo raditi ono što vi kao zakonodavna vlast smatrate da je ispravno. I ukoliko smatrate da još neke stvari, ideje vezano za poboljšanje stanja statusa, ne mora to biti na vijeću, bujrom kancelariju razgovaramo i idemo u realizaciju. Znači, ja sam otvoren za sve dobre priče, dobre prakse i dobre rješenja. Hvala. Izvolite, Ademi. Opštinsko vijeće Lukavac je predstavnički organ građana općine Lukavac. Opštinsko vijeće možemo nazvati kao odlučujući organ, zato što donosi odluke, a ne možemo nazvati kao zakonodavni zato što ne donosi zakone, zakonodavni može na kantonu. Međutim, šta je ovdje suština? Bez obzira ko je pravo ustanovio, da li je pravo ustanovila kantonalna
uprava, odnosno ili kanton u okviru svoje ovlaštenja po zakonu dopunskih prava boraca, ili je to ustanovila federalna uprava ili da kažem ministarstvo po osnovu osnovnih zakona boraca i boračke populacije, ili su to neka davanja iz općine Lukavac, mi ima pravo da imamo ime i prezime te osobe koja je stvorila to pravo. Pod broj 2. Ako je to direktno ostvaruje kantonalni, mi ćemo postaviti kao vijeće i nemojte se da se libimo i kantonalno da kažemo zašto je taj i taj dobio, zašto taj i taj nije dobio. I mora nam se dosta informacija, imamo na to pravo, i ako zaista sumnjamo u, recimo, da je neko trebao dobiti, a nije trebao i obrnuto. Znači, uopšteno govori. I nemojte da tu pravimo oko toga, hajde da kažemo nešto, ovo su donijeli, ovi su donijeli, pa nema veze što je donijela kanton. Mi imamo pravo ko vijeća traži da nam se dosta informacija s imenom i prezimenom zašto je dobio taj jednokratno, zašto nije dobio taj. Zašto nije dobio Gigovića, u primjer, jednokratno, tako u ovakvoj teškoj situaciji. Možda i je dobio, ali vidjet ćemo ovdje u spisku, je li dobio ili nije dobio. Druga stvar, složit ćete se sa mnom. Ovo nisam mislio da diskutujem, ali sam to mislio kad bude budžet. Ne možemo imati 7 udruženja nekakvih bošnjačkih, ja moram kao udruženja, i 2 HV udruženja. Znate, i da svakom se sad u budžetu predvide sredstva. I bilo koje udruženje nek se sutra registruje, ponovo kaže ja predstavljam boračku populaciju tog i tog tipa i opet dajem iz udruženja sredstva. A mi povećavamo ta sredstva. Onda mi moramo smanjiti ta sredstva. Pa zamislite u prethodnoj državi, recimo SFRJ ili recimo Republici Bosne i Hercegovine, socijalističkoj, mi smo imali u Lukavcu samo jedno udruženje boraca. A 10 puta je ona država ili recimo Bosna, recimo Republika Bosna, recimo socijalistička, sa svojom privredom kako imala, bila jača od današnje Bosne i Hercegovine. Govori o materijalnom smislu, u poziciji budžeta i ostalih sredstava. Zato što je naša privreda i ovo uništena u ratu, zato što su resursi uništene u ratu. I sad mi možemo plaćati 10-9 udruženja, a mi smo ko bi vas sposobni, mi to imamo da plaćamo. I na kraju ja se slažem, hajmo plaćati i tih 9, ali da vidimo koji je to boljitak za te naše borce, odnosno ratne i vojne invalide i porodice šehida, šta one dobivaju ti što imaju 9 udruženja? Šta dobija taj u Purašu Gigović, šta dobija taj u Jaškama, šta dobija taj, da ne kažem sad, u Kruševici i tako dalje. Mi ovdje ko vijeće moramo da zaštitimo i tu populaciju. Ali ono izgleda ovdje jeste, onaj koji je registrovan ima pravo na to, on može tamo da drži te i te organe, da plaća te i te organe, normalno iz vijeća mu se dodijeli u tranše, odnosno iz budžeta, i to je to. Mislim da zaista ovdje prvi korak je po meni ova imena i prezimena, drugi korak je ovdje, ja tražim tačno, ovdje je napisano uopšteno, kaže sredstva koja su prelazena iz budžeta u protekloj godini, pa kaže samo ukupno 88.333. Hoćemo ovdje poimenično imena i prezimena tih boračkih, tačno kome je koliko realizovalo. I to tražimo da se napiše i nikakav nije problem da raspravljamo o to. Morate da shvatite. Neće moći opstati ovakva situacija da se bezbroj boračkih organizacija registruje. Mora se tu svesti eventualno na ratne i vojne porodice šehida, eventualno jednu boračku organizaciju. I to je maksimalno. Jedna ili ovu, hajde da kažemo, nekakve 2-3 komponente, znači jedne i tiste boračke organizacije. A nikakvi je kod do sada 9-10 u federaciji, 11 registrovani. To je nemoguće. I druga stvar, uzet ću sebi sad za pravo da napravim izlet mimo ove tačke i da kažem, što je porazno. Mi smo jedina država koja je povećala svoj broj učesnika u ratu poslije rata. Zaista, tako je. Znači, mi smo imali po završetku rata nekije sa HVO nekije 250-270.000. A mi sad imamo oko 500. Kad pitate gore ministar za boračka pitanja, kaže 500, oko 500.000. Mislim da to zaista nema smisla i složite se sa mnom, to je neodrživo. Hvala vam.
hvala kolegi Ademu. Slažem se sa svim diskutantima. Moram ispričati jednu anegdotu. Znate, kada se završio rat, dolazi meni jedan artiljerac u karcelariju, Džindo se zvao Ibrahim, i kaže: gospodine Suljiću, hoćete li vi u naše udruženje? Kako udruženje? Ja znam, udruženje lovaca, ribolo, kako udruženje? Mislio sam da će se zadržati onaj princip da svakom prema učešću i njegovom doprinosu u ratu. To sam ja rekao generalu Pešteku, jednom budali, kako ne zna riješiti taj problem. Rekao sam u lice da smo mi radili tako u ratu kao što vi govorite rješavanje boračke populacije, Bosna da je bila Sovjetski savez, ona bi dosad pala, zato što on ništa ne zna o tome. Prema tome, mi odgovora na to nemamo za sada. Slažem se da moramo unapređivati bar mi unutar ove općine ono što mi možemo kao ljudi. Ima li još neko da kaže šta ili da ja zaključim raspravu? Evo, zaključujem raspravu što se tiče ove 15. tačke dnevnog reda, a to je informacija o ostvarivanju prava iz oblasti boračke invalidske zaštite za 2016. godinu. Uvažavajući, ja bih rekao, sve kolege koji su veoma aktivno učestvovali u raspravi ove tačke, ona zaslužuje da zaista bude tretirana na način kako ste vi to rekli. Ja predlažem zaključak kojim se vi možete izjasniti, sa za ili protiv, ali on je koncipiran otprilike ovako. Općinsko vijeće usvaja informaciju o ostvarivanju prava iz oblasti boračke invalidske zaštite za 2016. godinu i traži od resorne službe da do kraja tekuće godine općinskom vijeću dostavi izvještaj o pripadnicima boračkih organizacijama kojima je od 1999. godine riješilo stambeno pitanje po osnovu dodjele bespovratnih sredstava. Općinsko vijeće također traži u sklopu ovog zaključka da od resorne službe i općinskog načelnika da u što kraćem roku osiguraju pomoć pripadniku boračke organizacije, ovom gospodinu Gigoviću, u sklopu onog što je govorio kolega. Ja ovakav jedan zaključak, ja smo i sekretar, Boga mi dugo, eto, odlučio, pa jeste, prepitam vas, ko se slaže da u okviru ovakvog jednog zaključka prihvatimo ovo kako je napisano u ovom dijelu, ko je za to? Samo ovo i ovi organizacije. Dobro, to mogu ići inicijative.